Ja se pitam od ovih mlađih generacija danas, a tek za 5 ili 10 godina, ko će se sjetiti što je to se događalo u Srebrenici, u Vukovaru, stratištima diljem Bosne i Hercegovine i Hrvatske. Ako neće biti ovako plemenitih ljudi, poput ovih koji će na svoj način obilježiti sjećanje na ta stradanja. Zbog toga im iskreno hvala i zbog toga će i oni i slični njima koji manifestacije na ovaj način sjećanja na Srebrenicu i Vukovar rade imati uvijek našu podršku. Udruga Bošnjaka branitelja već duže vremena zajednički organizira komemoracije i sjećanja na Vukovar i na Srebrenicu, pa tako i ovaj put. Radili smo prije o biciklističkih ovih maratona, radili smo koncerte gdje smo slali poruku Vukovaru i Srebrenicu da nikada neće biti zaboravljeni i nikad neće biti napušteni. Tako isto tako i danas želimo poslati u zajedničku jednu poruku da Vukovar i Srebrenica nikad se neće zaboraviti i molimo Boga da se nikad nikome ne dogodi tako nešto.